Klikom na poveznicu na internetskim stranicama grada Svete Nedelje, lokalna akcijska grupa Sava poziva vas da ispunite njihovu anketu za novo programsko razdoblje. Nakon što unesete ime i prezime ili naziv pravne osobe te kontakt, odnosno svoju adresu elektroničke pošte, odabirete pripadnost interesnoj skupini. To može biti i javna interesna, gospodarska interesna ili pak civilna interesna skupina. U sljedećem pitanju odabirete grad, odnosno općinu gdje živite ili imate registriranu djelatnost. Napominjemo da je anketa namijenjena isključivo osobama s područja lokalne akcijske grupe. To su Brdovec, Dubravica, Jastrebarsko, Klinča Sela, Luka, Marija Gorica, Pušća, Samobor, Stupnik, Sveta Nedelja i Zaprešić. Slijede pitanja o tome kada ste prvog puta čuli za lokalnu akcijsku grupu Sava, putem kojega kanala, potom je tu pitanje o tome čime se LAG Sava primarno bavi, jeste li se kada prijavili na njihove natječaje, te ako jeste, jeste li ili niste zadovoljni tijekom natječaja. Govoreći o novom programskom razdoblju i novoj strategiji koju sprema LAG Sava, putem nje će moći objavljivati nove natječaje u novom programskom razdoblju. Kako bi što bolje odgovorili na potrebe s terena, ljubazno vas mole da odgovorite na sljedeći blok pitanja u anketi. Kako je trenutno poznato, samo kako će sredstva za lagove biti osigurana iz programa ruralnog razvoja, pitanja su koncipirana tako da se referiraju na prijavitelje koji su prihvatljivi unutar programa ruralnog razvoja. Tu je pitanje tko bi, po vašemu mišljenju, trebao imati prednost na natječajima LAG-a. Potom, koju granu poljoprivrede ili dopunsku djelatnost smatrate da je najpotrebnije poticati sredstvima LAG-a, ali i koje projekte društvene infrastrukture. Kao i ako biste se prijavili na LAG natječaj, što biste voljeli nabaviti ili realizirati putem projekta. Posljednje je pitanje koliko bi vam sredstava trebalo za realizaciju projekta. Je li to do 15.000 eura ili više od 50.000 eura? Ukoliko imate ideje što bi se konkretno trebalo financirati, u kojem iznosu ili bilo koji komentar, kritiku ili savjet kako bi LAG Sava što kvalitetnije i bolje koncipirao i izradio novu strategiju, možete upisati na kraju ankete. Za ispunjavanje će vam trebati tek nešto više od 5 minuta. Uključite se u kreiranje nove lokalne razvojne strategije našeg područja.